Dobrodošli u novu emisiju iz Srca Europe. Srdačan pozdrav iz Brisela. Za mikrofonom je Alen Legović. Koje su poruke i pouke posjeta potpredsjednika Europske komisije Hrvatskoj Katainena i dubinske ekonomske analize, što donosi Junckerov plan od 300 milijardi eura konkretno Hrvatskoj i što treba napraviti u Hrvatskoj da on bude od koristi za našu zemlju? Koji je stvarni razlog nepovlačenja dovoljnog novca iz europskih fondova? I koje bolje prometno povezivanje Hrvatske s Europom i regijom može biti od koristi za turizam i ovogodišnju turističku sezonu i što u tome bi mogla donijeti monetizacija Hrvatskoj? To su teme za naše današnje goste. Sa mnom u studiju u Europskom parlamentu su hrvatska zastupnica Ivana Maletić i hrvatski zastupnik Jozo Radoš. Dobrodošli. Dobar dan. Dobar dan. Ušli smo u ožujak, mjesec koji u Europskoj uniji se tradicionalno bavi ekonomskim temama, no već krajem prošloga mjeseca posjetom potpredsjednika Europske komisije Katainena Hrvatska je dobila po drugi puta ocjene da postoje prekomjerne makroekonomske neravnoteže koje traže odlučnu političku akciju i specifični monitoring. Europska komisija predstavila nedavno i dubinske ekonomske analize za EU u cjelini i za svaku pojedinu članicu. Gospođo Maletić, koji su najvažniji rezultati te dubinske ekonomske analize za Hrvatsku i koje su bile glavne poruke potpredsjednika komisije Katainena Hrvatskoj? Jesu li njegova upozorenja i ozbiljna upozorenja Europske komisije koje traju još od studenog prošle godine u Hrvatskoj shvaćene ozbiljno i što bi pod hitno trebala poduzeti Hrvatska po tom pitanju? Pa prva dubinska analiza hrvatske ekonomije provedena je početkom 2014. godine. Tad su uočene makroekonomske analize i Europska komisija je zahtijevala značajnije reforme i akcije u Republici Hrvatskoj za otklanjanje makroekonomskih neravnoteža. Ovo izvješće sad je dubinska analiza o mjerama koje su poduzete za otklanjanje tih makroekonomskih neravnoteža na koje nam je Europska komisija ukazala početkom 2014. Sad u ovom izvješću vrlo jasno govore da je napravljeno jako malo na područjima koja su potrebna. Najvažnije na što upozoravaju su produktivnost i efikasnost. Dakle, nedostatak konkurentnosti hrvatskog gospodarstva i to je prvo na čemu je trebalo raditi, a napravljeno je jako malo, gotovo ništa. Isto tako na kvaliteti rada, učinkovitosti javne uprave, dakle reforma javne uprave, posebno trgovačka društva u vlasništvu države su naglašena. Uz to rad na europskim fondovima, korištenje europskih sredstava koja su nam dostupna i tako niz drugih tema i područja su obrađivali i u ovome u zadnjem izvješću zaključili da nije ništa odrađeno, odnosno jako malo. A što se tiče posjeta potpredsjednika Katainena, on je došao s ciljem da informira hrvatsku javnost, a isto tako i Sabor i Vladu, odnosno prvenstveno njih, a onda i čitavu javnost, o tome koji je cilj plana za ulaganja, za investicije nove Europske komisije, pa o tome mogu i malo kasnije još. Gospodine Radoš, kakav je vaš dojam? Jesu li odmjerena upozorenja komisije koja su stizala na adresu Hrvatske, a sada i pooštrena, prihvaćena olako u Hrvatskoj i nije li sada 5 minuta do 12 odgovorima u Hrvatskoj kako bi se izbjegao najstrožiji makroekonomski nadzor ukoliko do svibnja hrvatska vlada ne predstavi uvjerljiv program reformi? Radi se o pitanjima koja su poznata, dakle nije to ništa novo, to mi znamo već 10 godina da imamo loše gospodarstvo, nekonkurentno, da država se nalazi u recesiji već 6. godinu, prema tome ništa nam nije trebala Europska komisija, ali radi se o strukturnim poteškoćama hrvatskog gospodarstva i hrvatske države generalno, nije to lako otkloniti, ne mislim da je vlada bilo koja vlada, dakle, neozbiljno se odnosila prema tome, ali to su vrlo zahtjevne preporuke, odnosno očekivanja Europske komisije. Svakako treba biti vrlo ozbiljan u realizaciji toga, jer to bi trebali raditi neovisno o tome da li nam to kaže Europska komisija, jer sve to što se govori u tim analizama, dubinskim analizama i ova druga analiza zapravo su poznate stvari. Gospođo Maletić, u okviru pooštrenog obraćanja Komisije Hrvatskoj spominje se i blokiranje Hrvatske pristupu europskim fondovima za ugovaranje novih projekata. Što bi to konkretno značilo za Hrvatsku, primjerice za Pelješki most i čitav niz drugih velikih projekata, ako bi do toga zaista došlo? Pa ta mjera je zaista krajnja.
mjera kojom Europska komisija onda želi reći vladi jedne države da je prešla sve granice u nečinjenju i da evo sad kao kaznu, s obzirom da nismo u monetarnoj uniji, jer za države monetarne unije je novčana kazna predviđena, a za države izvan monetarne unije blokiranje europskih sredstava. To bi bilo naravno jako loše jer bi dodatno usporilo i onako jako spor sustav korištenja europskih sredstava u Republici Hrvatskoj, tako da se nadamo da tu mjeru Europska komisija neće primijeniti. Definitivno to ne radi u prve 2 godine nečinjenja, tako da mislim da 2015. i 2016. još uvijek neće s tom krajnom mjerom reagirati, a do tad definitivno nadam se u biti promjeni vlade na način da dođe vlada koja će biti aktivna i koja će zaista za državu odraditi ono što je potrebno. Tako da, evo, mislim, mjera bi bila zaista jako, jako loša što se tiče čitavog sustava korištenja fondova. Gospodine Radoš, vjerujete vi i vi da se može izbjeći takva blokada Hrvatske pristupu europskim fondovima i što treba poduzeti da se to ne dogodi? Pa ja mislim da je to dosta daleko od Hrvatske. Hrvatska naravno ima svojih poteškoća, ali to je mjera koja bi se dogodila vjerojatno u puno lošijoj situaciji nego što je ova. Ja mislim da sve hrvatske vlade trebaju raditi na tome. Problem je u tome što je kod nas teško ocijeniti koja vlada kako doprinosi rješenju toga problema. Dosadašnji naši napori za povlačenjem predpristupnih fondova su trajali po 7 pa i više godina, tako da je bilo teško ocjenjivati koja vlada nije odradila svoj dio posla. To će u budućnosti biti, što se fondova tiče, lakše pratiti jer se razdoblje od delokacije do završetka projekta smanjuje najprije na 3, a onda na 2 godine. Tada će biti jasnije pratiti koja vlada je u tom smislu odgovornija, ali svakako ja očekujem da neće doći do aktivacije te mjere, a bilo bi dobro da ova vlada ostane tako da onda možemo u njenom 8-godišnjem mandatu doista imati objektivnu sliku šta je ta vlada učinila. Dobro, to ćemo vidjeti vjerojatno već tijekom godine kada će biti izbor ili najkasnije početkom iduće godine. Međutim, potpredsjednik Katainen nakon što tijekom svojeg boravka u Hrvatskoj predstavio je taj investicijski plan Junckerove komisije koji ima ukupan iznos od fenomenalnih 300 bilijuna eura za iduće 3 godine. Taj novac fokusirat će se na privatne ulagače, među ostalim, pa je tako u Hrvatskoj upućena poruka prije svega i privatnim ulagačima. Gospođo Maletić, što to konkretno znači za potencijalne domaće, a i strane ulagače u Hrvatskoj i što za uspješna ulaganja mora poduzeti hrvatska vlada ili oni koji su odgovorni da se stvori takva pozitivna investitorska klima? Pa bilo mi je interesantno, slušala sam jedan intervju sa potpredsjednikom Katajnenom, nisam sigurna je li to bilo BBC ili neka od drugih kuća. Uglavnom, pitala ga je novinarka kao što mu je noćna mora, s čim ono liježe i budi se, s kojim problemom. Činjenicom da Europska unija ne postiže veće stope rasta kad se gleda prosjek i u cjelini Europska unija i da se to tako predviđa i u sljedećim godinama. Možda efekt mjera quantitative easinga i ostalih mjera monetarne politike, odnosno mjera koje vodi Draghi, ili ovaj investicijski plan. I on je rekao da u biti novi investicijski plan je nešto što mu je najteže, o čemu najviše razmišlja, a u biti zašto? Zato što taj investicijski plan ima 3 važna stupa. Jedno je osigurati novce i osnovati fond. To je ono na čemu komisija radi, to je na njima i oni to dobro odrađuju. Evo prijedlog regulative je već u Europskom parlamentu. Drugi korak je potaknuti države članice da pripreme popise dobro strukturiranih projekata koji se u tim državama trebaju odraditi zajedno sa poduzetnicima. Dakle, to je jako, jako velika reforma na razini država članica. Od njih se traži da naprave jedan dugoročan, srednjoročan i kratkoročan plan investicija na koje pozivaju svoje
privatnike, privatne partnere da ulažu i da ponude privatnicima jedan širi kontekst, da oni razumiju zašto je dobro baš u to ulagati u toj državi članici. Neke su tu daleko odmakle, jako su dobre i imaju već posložene takve planove, a neke poput Hrvatske to nemaju. A treći stup tog plana su strukturne reforme, bez kojih ovo sve skupa ne može uspjeti. Znači, investicije se ne mogu otvoriti ako se ne stvori to povoljno poslovno okruženje. To je njegova glavna poruka, zato ide na road show po državama članicama, a puno snažnije daje onima koje su najniže i najslabije, opet poput Hrvatske. Znači, kod nas je vrlo jasno govorio o tome da ništa ni od Junckerovog plana, ni od europskih fondova, ni bilo kojeg drugog izvora financiranja ako se ne promijenimo. Mi moramo odraditi te reforme. Bez njih ti novci ne mogu uopće doći do nas jer nas zaobilaze svi investitori. Gospodin Radoš, koju poruku ili poruke u Junckerovom investicijskom planu vi iščitavate? Taj plan je vrlo kompliciran, on je još nezavršen, postoje mnoge dileme oko njega. Ja sam sinoć smo imali sastanak u liberalnoj grupi sa Wernerom Hoyerom, predsjednikom investicijske banke, liberalom, a danas nam je predstavljen plan dvojice njemačkog i francuskog znanstvenika koji predlažu reforme i povećanje investicija u Francuskoj i Njemačkoj, a koje se naslanjaju na Junckerov plan, pa je o njemu bilo govora. Dakle, daleko je to još od konkretne realizacije, ali ono što je važno, taj plan, ukoliko naravno bude dobar, ja se nadam da će doista biti operativan do ljeta, on pretpostavlja, uključuje dakle visoku sposobnost država za postavljanje projekata i programa koji će biti realizirani. Naime, u konačnici privatni kapital, dakle svježi privatni kapital odlučuje u što će investirati. Prema tome, ta računica je još neposrednija i još ozbiljnija nego što je to povlačenje novaca iz europskih fondova i ona vlada koja ne bude postavila odgovarajuće kvalitetne projekte i na neki način stvorila klimu koja će privući stalnog investitora preko poluga Junckerovog plana, ta vlada zapravo neće uspjeti. Prema tome, to je jedna vrlo važna stvar. Govorilo se jučer i danas o poteškoćama u pogledu prevelike administrativnosti, pa o nizu drugih poteškoća koji postoje, o uključivanju banaka i tako dalje. I to su problemi koji nisu problemi Hrvatske, to su problemi koji su na razini Europe, dakle, i naravno Hrvatska u svemu tome treba naći svoje mjesto. Već ste spomenuli neiscrpna tema koja se svako malo pojavljuje u hrvatskim medijima je i sposobnost Hrvatske povlačenja sredstava iz europskih fondova. Puno toga je već rečeno o toj temi, međutim činjenica je da je Hrvatska na tom polju ipak podbacila. Možemo li još jednom sažeti najvažnije razloge zašto je tome tako i kako da Hrvatska, koja je gotovo 10 godina pregovarala članstvo u Europskoj uniji, nije uspjela u tom vremenu izgraditi kapacitete i pripremiti već neke programe za koje bi se povlačila sredstva iz Europske unije koja su pripremljena za Hrvatsku? Gospodine Radoš. Pa dakle, ja sam o tome već nešto rekao. U toj temi sudjelujem već 10 godina i svaka vlada, svaku drugu, dakle, opoziciju, odnosno opozicija vladu optužuje za loše povlačenje, a kako taj proces trajao čak po 10 godina u predpristupnom razdoblju, onda je bilo nemoguće vidjeti ko je zakazao, da li u fazi pripreme, da li u fazi realizacije, donošenja zakona i tako dalje. U konačnici Hrvatska nije tako loše stajala. Generalna ocjena korištenja predpristupnih fondova je negdje u prosjeku Europske unije. Dakle, ne Europske unije, nego svih zemalja koje su koristile tu vrstu fondova, prema tome to nije loša ocjena. Naravno, nije cilj biti u sredini, nego na vrhu. Što se tiče fondova u vrijeme dok smo, dakle, kohezijskih fondova, dok smo članica Europske unije, to ćemo vidjeti. Dakle, mi smo te 1,5 dana članica, postoje jake kritike, recimo kolegica Maletić je u tom smislu najpoznatija po oštrim kritikama vlade. Vlada pak s druge strane odgovara da to što ona govori nije točno. Dakle, vidjet ćemo da li su ocjene kolegice Maletić i svih oni koji tako naravno ocjenjuju rad vlade, ove vlade,
u redu, bit će jasno 2015. 2016. godine da li to stoji ili ne. Dakle, sretna okolnost je to što su sada vremena korištenja tih fondova znatno manja, pa će se možda lakše moći locirati i politička odgovornost vlada i administracija za korištenje, odnosno nekorištenje fondova. Dakle, isto pitanje i vama, gospođo Maletić, koji su to glavni razlozi i što se može još spasiti da Hrvatska ne nastavi ovim putem, a da se iskoristi taj novac koji joj pripada i da bi u ovako teškim vremenima dužničke i financijske krize taj novac za Hrvatsku zapravo značio jako mnogo? Pa odmah ću prvo direktno odgovoriti na pitanje. Znači, glavni razlozi su nedovoljni administrativni kapaciteti, nedovoljno ulaganje u pripremu projekata i prekomplicirane procedure provedbe. To je sve na vladi da odradi i otkloni te prepreke kako bi bila uspješna u provođenju europskih fondova. Ove prepreke, kao što sam rekla malo prije, su prepreke ne samo za europske fondove, nego za bilo koji drugi izvor financiranja. To je prepreka i za Junckerov plan i za dolazak investitora općenito u Hrvatsku i za naše poduzetnike da ostvaruju svoje poduzetničke projekte. Evo, prije neki dan me je zvao jedan čovjek koji se bavi ruralnim razvojem, ima jedan svoj projekt na ruralnom području, inače vezano je uz projekt IPARD-a u ovom trenutku, i on kaže da jednostavno od prošle godine banka je promijenila uvjete kreditiranja projekta za koje će on dobiti povrat sredstava iz IPARD-a i da mu kamata više nije obećanih 2 do 3%, nego 8,6%. Njemu se automatski ne isplati ulaziti u stvari u taj pothvat, a neizvjesno je naravno, jer sve troškove treba certificirati, koliki će zaista biti povrat iz IPARD-a. To je ono o čemu vlada treba voditi računa i pomoći da se otklone prepreke i da zaista budemo uspješni na svim razinama. Ja inače kad kritiziram sustav, govorim s pozicije osobe koja je uspostavljala sustav za predpristupne programe i vodila poglavlje 22. Znači, vodila sam poglavlje upravo koordinacija strukturnih instrumenata i regionalna politika, dakle sve pripreme u Republici Hrvatskoj za europske fondove, i znam temeljem kojih akcijskih planova smo zatvorili to poglavlje. Dakle, mi smo tad obećali i komisija je vjerovala da su to realna obećanja, jer su zaista i bila realna, koje projekte, kojom dinamikom ćemo pripremati i ugovarati. Ja kad pogledam sadašnju dinamiku pripreme i ugovaranja i ono što je tad bilo dogovoreno, to je nebo i zemlja. Dakle, svi projekti kasne po nekoliko godina, umjesto 2012. ugovaraju se u 15. ili u 14. znači po par godina. Jednostavno to pokazuje da ćemo sigurno 2016. a onda ponovno 2017. po pravilu N+3 izgubiti značajna sredstva, a to se nije trebalo dogoditi jer je Hrvatska koristila program IPA koji ima ista pravila kao fondovi. Po istom N+3 pravilu smo se učili što znači gubiti sredstva i to ne trebamo i nismo trebali ponovno učiti na fondovima. O fondovima zaista ćemo sigurno još i u idućim emisijama razgovarati vrlo opširno, a jedna vrlo aktualna tema u Hrvatskoj je monetizacija hrvatskih cesta. Što na temelju europskih iskustava naših susjeda ili nekih drugih europskih zemalja bi donijela monetizacija hrvatskih autocesta i da ste, na primjer, ministar financija, pitanje za oboje vas u Hrvatskoj, zašto bi vi taj novac iz monetizacije autocesta odmah utrošili? Dakle, monetizacija nije ništa novo. Više zemalja Europske unije ima monetizirane autoceste, dakle ceste koje su dane u koncesiju. To je pitanje financijske politike. Ono što je u Hrvatskoj vrlo jasno i što upućuje na monetizaciju, to je visoka zaduženost hrvatskih autocesta. Hrvatske autoceste zapravo nisu u stanju otplaćivati vlastite dugove, što onda opterećuje i onako opterećen proračun Republike Hrvatske. To je razlog za monetizaciju. Što se tiče utjecaja monetizacije na turizam ili na neke druge grane gospodarstva, on može biti takav da ne bude nikakav, naime ne bude drugačiji ili čak da bude bolji. Ovisi naravno o tome kako će biti sklopljen taj koncesijski ugovor o monetizaciji hrvatskih autocesta. Dakle, nas sila tjera na monetizaciju,
a novac će vjerojatno biti utrošen samo za lakše otplaćivanje enormnog duga Hrvatskih autocesta. Ne vidim koji bi to drugi način bio. Naravno, dio tih novaca može ići i u neke investicije, ali zapravo mi imamo bazični problem visokoga državnog duga i to je onaj problem koji se svakako mora rješavati i ta monetizacija će se vjerojatno u najvećoj mjeri odraziti na poboljšanje stanja naše vanjske zaduženosti. Gospođa Maletić. Pa države članice koje imaju monetizirane autoceste obično su to radile na početku. Dakle, kad se autocesta gradila, a ne ovako naknadno, retroaktivno. I ono što je još bitno, a Hrvatske autoceste jesu u ovom trenutku prezadužene, ali kad se pogleda njihov financijski plan i plan otplata, one već od 2019. i 2020. su potpuno jednoj drugoj poziciji i njihovi neto priljevi su veći od neto odljeva. Dakle, njima je bitno premostiti ovih 4 do 5 godina velikih kreditnih obveza, što se može napraviti dobrim restrukturiranjem duga koje imaju i prebacivanjem dijela obveza u buduće godine. Dakle, ono što je bitno kod monetizacije je da ako mi sa sredstvima monetizacije ne rješavamo svoje dugoročne i strukturne probleme, onda to nema nikakvog smisla. I u ovom trenutku ono što je sad izgrađeno i što se može dobrim redefiniranjem obveza nastaviti otplaćivati i efikasno se tom imovinom može upravljati, onda nema nikakvog smisla tu imovinu davati nekom drugom, jer taj drugi, znači taj privatni vlasnik bi trebao moći kvalitetnije i bolje po nižim cijenama upravljati tom našom imovinom, a to teško da itko može u ovom trenutku jamčiti. Ova druga ideja koju vlada ima, da ide na IPO, znači da ponudi autoceste građanima, da kupe autoceste, za građane nije sigurno dobra, zato što je bit u tome da Hrvatske autoceste, da se njima dobro upravlja, da one postanu efikasne. Znači, time što će kupiti građani dionice neće se promijeniti upravljačka struktura i način rada u Hrvatskim autocestama. Kod njih, dakle, potrebna je značajna reorganizacija, drugačiji pristup, novi način rada, da bi se onda autoceste uspješno mogle zadržati u rukama Hrvatskih autocesta. Pred nama je i nova turistička sezona u Hrvatskoj, od koje se kao uvijek mnogo očekuje. Zanimljivo je da u Grčkoj jedino još turistički sektor je ostao vitalan i dobro se nosi s krizom. Što zapravo vi očekujete od ove turističke sezone u Hrvatskoj ukratko, gospodine Radoš? Pa mislim da je tako i u Hrvatskoj, dakle da je kod nas taj sektor vitalan i da će, nadam se, takav i ostati. Što se tiče utjecaja monetizacije, vjerojatno taj utjecaj ne bi trebao biti negativan nego pozitivan na hrvatski turizam. Ali naš je naravno cilj, ja sam u Odboru za transport i turizam, pokušati da sve moguće beneficije ili mogućnosti razvoja naše prometne mreže i njenog priključenja na glavne europske koridore maksimalno iskoristimo, tako da stvorimo, što se tih prometnih komponenti aspekta tiče, još bolje uvjete za razvoj hrvatskog turizma. Dakle, ja očekujem da će hrvatski turizam ove godine, a nadam se i idućih godina, još snažnije zapravo i dalje se razvijati i biti zapravo jedna od naših najotpornijih i najboljih gospodarskih grana. Gospođo Maletić? Pa turizam je jako bitan i kod nas ima jako visok udio u ukupnim djelatnostima, u doprinosu BDP-u. Međutim, problem je što je turizam svugdje, a tako mora biti u Hrvatskoj, prateća djelatnost. I ako ostali dio gospodarstva nije razvijen, on se pretvara više u uvozni nego izvozni proizvod. I to je naš ključni problem. Jer mi sve za turiste koji dolaze uvozimo. I to je onda naravno problem. Znači mi se jednostavno moramo fokusirati na razvoj srednjeg i malog poduzetništva, posebno poljoprivrede, na revitalizaciju naše industrije, kako bi naši proizvodi bili u potpori onda tog turizma, odnosno taj turizam u potpori svih ovih drugih djelatnosti. Onda on ima smisla, jer kad prođemo malo Europsku uniju
A ja često slušam isto tako rasprave na mom odboru i za regionalni razvoj i za ekonomsku i monetarnu politiku. Sve države imaju jak turizam. Neke imaju zimski, neke su to produžile preko cijele godine. Dakle, izuzetno su jake i sve svjedoče isto iskustvo. Turizam je premalo da bi bio nositelj gospodarskog rasta i razvoja. Dakle, moramo se okrenuti drugim djelatnostima i granama. Ja se slažem sa kolegicom Maletić, ali to pitanje, taj problem toga da zapravo naše gospodarstvo se nedovoljno uključuje, ponajprije hrvatska poljoprivreda u hrvatski turizam, taj problem postoji već 20 godina. I to ne znači da ga smijemo gledati. To znači da je važno reagirati u svakom trenutku kad god ima tko priliku za to. Dakle, pratit ćemo i razvoj hrvatskih malih i srednjih poduzeća, poljoprivrednika i normalno ovu turističku sezonu. Zahvaljujem se na vašem gostovanju, toliko o našoj emisiji iz Srca Europe u briselskom studiju. S vama su ovoga puta bili hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu Ivana Maletić i Jozo Radoš. Srdačan pozdrav i do slušanja uskoro iz Srca Europe. Doviđenja, hvala svima. Doviđenja, hvala.